još jedan dio priprema za izgradnju centralnog trga u Travniku. Za vrijeme ove sezone, dok biljke još uvijek miruju, prenosimo i evo uspjeli smo spasiti tri tise koje stoje. Presadili smo ih u park kod općine Travnik, presadit ćemo i ovaj dalmatinski bor, tako da otprilike ćemo spasiti ovo što je veće bilo. Danas smo izabrali dan nedjelju i ovo je zadnji čas da kažemo da prenesemo. Ovo ostalo nisko rastinje će komunalno preduzeće polako prenositi, raspoređivati po već utvrđenom planu i razmišljaju. Nešto će ići na kalkunar, nešto će biti ići u gradu.